za one koji možda ne znaju pišem pjesme za pjevače, da sam tako igrom slučaja malo ostao sa nekim pjesmama, uzaludom su svirači, otišao opet svoj polako, pa ljudi već misle da su to narodne pjesme, a eto, ja sam zadovoljno što su izašle iz mog pera, odnosno laptopa. A dobro, prije je bilo laptopa, sad je bilo pero, pa sam zbog toga. Evo, pa sad na neki način da ne bude to ono da ja sad čitam gdje pješćete, nego ono, možemo i razgovarati, možete pitati, možemo raditi što god hoćemo, a ja sam za početak samo da ne bude ovo je tribina Trešnjevskih ljubavi. A u ovoj knjizi Zagrebačke ljubavne pjesme ima jedna pjesma koja govori o Trešnjevci, da ne ispane da ja ne volim Trešnjevku, znači dobar odapis, koja kaže, ako mi odemo preko neba, što ćeš s ovim pjesmama koje sam ti pisao, kad sam od tebe daleko visao, što ćeš s usnama punih mojih poljubaca i tko će tamo na Trešnjevci biti od nas tužni. Ako mi odemo, jedna tajna će u suzi nestati i pogledi će prestati, vlakove ćemo pratiti, a sami se nikada nećemo vratiti. Jer ako odemo preko neba, nitko neće više znati što nam treba. Došao sam konačno da znaš, ja sam onaj sam koji te miča. Ja sam onaj svjetilnik koji te učio i kap kiše koja ti je na obrazima sjala. Ja sam razlog zbog kojih nisi dala ništa kad si puno imala i kad mene nisi znala. Kroz razne stvari si me primala, vjerovala i čekala, plakala i smijala se, sjedi mirno i ne plaši. Makar sam i strah, ja sam ti onaj topli dah koji osjećaš na čelu, ja sam ona vatra koja ti gori na tijelu, ja sam ti sve, odsad i za uvijek, pa dobar ti dan ljubavi, vrijeme da krenemo. Svijeta dolaziš. Pa zašto nisi kao i sve druge žene koje prođu kao sjene, čija se imena i ne pamte, čiji se dodiri usana zaborave sa prvim jutrom? Ma iz koje si ti ljubavi? Iz koje knjige, iz kojeg romana? Kad mi tako bez ikakvog plana, bez namjere srce lomiš na dijelove i noći pretvaraš u dane, ma koja si ti žena kad mi pola života u tebe stane, zbog koje žalim sve što brzo ide, što su jeseni bliže i što se suze vide prvi put. Jedino si s neba mogla doći, jer druge putove znam i na njima sam sa drugima bio sam. Iz kojeg si svijeta, iz kojeg cvijeta donosiš taj miris, da te volim i nikad ne prestanem. Pored tebe, da li bi ljeto zamirisalo kao što tvoja kosa miriše? Da li bi pisalo u mojim pjesmama ono što sad ne piše, kad sam žedan tvojih uspomena, tvojih godina prije mene, ljubomoran, na sve one koji su s tobom dijelili sve ono što nisam ja. Da sam te ukrao i legao pored tebe i ljubio tvoje lijepe prste, tebe bi isto napravio od ljubavi čvrste, nježnu sa nebom u očima, da me pratiš i vratiš s neba do sebe. Da sam te ukrao, možda ne bi imao ništa, ali bi imao tebe. Od 2 do 4 gledao kad se spavaš. Pušio cigaretu za cigaretom, dok je nad Zagrebom kišilo kao da neće prestati. Noće sam ti pričao jezicima koje ne razumiješ. Vidio sam boju tvoga sna na umornim kapcima i pomiješao sjećanje, boli i radost. Tvoju ljubav sam uporno učio u sebi napamet, da me ne bi prva prehlada bacila s nogu. Noća sam te opet zavolio jako, dok je nad Zagrebom kišilo kao da neće prestati. Ti prepunite iskove, moje ruke na tom ramenu, ova muzika tvojih prsti u sve to sadašnjost, u kojoj tutnje prošlosti nekih drugih ljudi, koje smo voljeli, a nikad ih nismo razumjeli. A njihovi snovi, isto kao i naši, leže negdje pod slapovima žutog lišća, nismo nikad izdržali napade podmuklih jeseni i zato ovoj večeri skriven od svih, umotan u Agnus Dei zbog malog Mozarta, osjećam bol praznine u mojim zjenama, nepodnošljiv bol za tobom. Sve ovo, ove stanice koje su ostale u dubokim snjegovima bogatih zima naših nevjera, usana priljepljenih uz zamrznuta stakla, večeri u kojima smo se lomili dušama i pozivali prijatelje, opraštali neprijateljima ljubavi moja, u čemu smo griješili? Koga smo tješili kad je i nama bilo teško
I kažem ti, sve ovo što nam se nakupilo u srcu, kao gorka pića u zadivljenim kafićima, kao stihovi koji su se topili na plamenu svijeća, sve je ovo moja bol večerašnja, sve su to usne koje sam ljubio i koje šakuši danas slatke primamljive tajne, sve sam to ljubavi ubio krstareći sjeverom, gubeći sve vrijedno i dobro, gubeći i tebe. Okay. Ali uvijek mi tako ponekad u vremenu dođeš što pomislim da si sve na svijetu. I ne mogu ni zamisliti kako ležiš u nekom drugom krevetu i isto si i kad hlače obučeš i kad suknju skidaš, a ne plaćeš nikad. Jednog ću te dana ubiti zbog svega jer si tako slatka, bezobrazna i kratka ako ne računam noge. Jer si fina djevojčica je najhrabrija kurva jer si mi u oči ušla bez kucanja i srama, ubiću te prije spavanja da se probudiš kao dama. Da imaš pune sobe ljubavi kao zimnicu, spremne i ne volim te više da znaš. I sve će novine pisati o tome, u restorane više nećeš ući, luda moja mala, neugledna, plava, predivno stvorenje Božje i moje. Raspitaj se kod prijatelja šta je još tvoje, a što meni pripada, raspitaš se, ne znam ti više ni da misliš. Ubiću te što skitaš svijetom. Policija će se tražiti što bludiš svijetom na javnom mjestu, pa ćeš onda opet k meni dovoditi ljude da me ubijaju dugo i da se čude što voliš na meni i ne volim te više da znaš, ali te tražim jer si tako prosta i slatka ko sirup, jer si tako divlja kad ti vrat zagrize, a baš nikakva nisi kad te zubi bole. Ma neću više ni misliti o tebi dok si od mene daleko. Šta ja znam, ljubili te netko jer ti je toplo u sobi bezobraznice, mala igra se još malo dok mi mrak ne padne u krevet ludo, čekam te i sutra kao uvijek u tebi. Pa dajem na znanje, od sutra za vas uvodim posebno znanje. Najprije riječ ljubav naučite i recite svima, neka bude ljeto i kad traje zima. Sve psovke izbacite kroz prozor i vrata, neka vas ljubi mama, neka vas voli tata. I sunce vam dajem na upotrebu da vas grije od jutra do mraka i mirna neka vam bude noć sa zvijezdama svaka. I zato svim klincima svijeta dajem na znanje, od sutra za vas uvodim posebno stanje, samo mir i nikad rata, jer onda će uz vas uvijek biti vaš tata. Mirišu li to vaši parfemi, vaše godine koje ste prosipale jastucima, spretni prsti i ranjivi vratovi? Eto, došlo je vrijeme da popijemo koju, da popričamo i ustinimo se, jer ovo što smo ostavljali na zagrebačkim ulicama, sve je to nestalo u crnilu, u mokrim korama breza, kestena i potana. Ruže su prestale mirisati, a da li ste znali da će jednom netko i vas opisati? Da ćete svojim sadašnjim i budućim muževima mene pod usnama tajiti? Mirišu li to sapuni ostavljeni na rubu kade, vaše upravo oprane kose, jer zapravo najviše vas vole i bose rastrgane u strasti, jer vani ste ipak bile dane. Nikad nisam znao koje je godišnje doba najbolje za reći s Bogom i sve sam tužne stvari ostavljao vama da ih sami riješite, želeći da poslije mene manje griješite, jer teško mi je sada kad osjetim mirise vaših parfema, pomješane u zgusnutom zraku iznad Zagreba, u jeseni koja će zasigurno biti kišna. Odmjenosti pronaći, isti korak slušati, miris svijeće pomješati sa tudom na Mirogoju, jer mi smo jedna od 1000 priča, jednostavna i lako zapaljiva, potrošna i trošna, sad shvaćaš koliko smo krhki, koliko smo lomni. Pričaš nekom, možda se sjetiš mene, neki zaostali glas na zidu sobe s pogledom i Zagreb se prehladio kao što sam ja tebe pregladnio. S navikama treba prekinuti i samo putovati od središta tuge prema nekuda, jer mi više nikad nećemo zajedno kupovati karte za kino, u istom se tramvaju voziti, iste novine čitati, isti šampon koristiti, samo isto vrijeme imamo da možemo duše učiti. U mom životu. Neoprostivo, nedužno, namjerno i slučajno, ma ti si sve. I noćas ja se odjednom sjetim kiše koja je pala tog popodneva, sjetim se tvojih očiju iz kojih nisam izlazio 5 sati i nekoliko minuta i ništa nije stalo. Druga smjena je radila neumorno, netko je u tom trenutku ljubio i umirovalo se u tih 5 sati i nekoliko minuta, a mi smo dijelili sudbinu ruže, ja s tvojim imenom na usni i ti sam. Kiša je padala tog popodneva, znam to sigurno, i na tom je licu zasjela jedna kap poput bisera i trave su sanjale o nama. Ma ti si jedno veliko slovo u mom životu i samo sam tebe učio kako se pobjeđuje ravnodušnost. Govorio sam ti lijepo, a stvari
Ponekad sam pomislio kako bi bilo raskopčati tvoju košulju i ljubiti te dugo, kako dugo dok kiša ne prestane. Ma ti si jedno veliko slovo. Veliko poglavlje jednog popodneva i malo večernje tame, ti si zvijezda Lutrovića koja mi se seli iz oka u oko. Pa sjetiš li se kako smo izašli iz te kiše sretni, moje veliko slovo. Po svim pravilima. Evo, najprije ti šaljem protestnu notu jer si uznemirila moj ljubavni prostor i namjerno si ubacila te balone šarene u moje vidokruge, zatim šaljem ti protest jer si me mučki i bez ikakve najave ranila toplim pogledom. Najavljujem ti rat, bespoštedan rat do posljednjeg poljubca, rat u kojem ćemo najvjerojatnije oboje biti poraženi i ove riječi samo su prethodnica vojske pjesama koje će se boriti na obje strane. Najavljujem ti rat, totalan i iscrpljujući, bez primirja i zatišja, neće biti smrti, ali bit će bola. Zahtijevam da se poštuju odredbe o ratovanju, da se oružje nosi na vidljivom mjestu i bez lukavstva, molim, bez ikakvih tajni. To mora biti najveličanstveniji rat u povijesti, jedino kažem, smrti neće biti, ali bit će bola. Ma najvažnije je da si rođena, da si rasla i hodala, da si sanjala lijepe haljine, visoka plava neba, da ti mogu sada rukom po leđima putovati, gledati te kako pripremaš nešto između ručka i večere i između toga te ljubiti. I kažem, da najvažnije je da si rođena, da imaš luku 100 kamiona zvijezda, da ti sam miriše na proljeće, da voliš ono odvišanje da mi kažeš kad legneš kraj mene, Krznariću, znaš da te volim. Ovo je dah novog milenija, ti si mi silenija od najbolje svile i kažem, najvažnije je da su ti ruke bile tamo u pravom trenutku, da si rođena i da si sa sobom donijela i djetinjstvo i mladost, jer ovo je rođendanska i srce ćemo različiti sve te godine. Prstiju, toplinu tvojih dlanova i tvoj glas dubokog srca. Na zagrebačkih -5 raskopljen sam od tvoje ljubavi i nakon dugih kilometara dana, nakon tvojeg prvog osmjehivanja i tvoje prve suze, nosim tvoje godine tako lako utisnute u moje zijene i svaki dan što se okrene oko nas i noć koja nas pokrije snom, tvoje je sve i moje je tvoje jer sve smo međusobno pomiješali. I kad smo skupa ležali mirni, rekla je mazno, ovdje me dirni i cvjetalo je grudi pod dlanom mojim, s tobom sam, tu sam, sasvim svoj. Ona je htjela i put je bijela, glatka i krasna, 2 oka njena, 2 putokaza jasna, 2 bedra što mame iz prve tane, htjela je više i rekla je tiše, a na kraju ipak bilo je tako, ponekad suza zbog nje ili mene. Na tijelu ove prekrasne žene ja sam ležao 2 stoljeća i tko zna koliko još dana. Ona je htjela još nešto više, nešto što se u pjesmama ne piše. I kad su na nas padale kiše i kad smo skupa ležali mirni, rekla je mazno, ovdje mi dirni i svjetla ugasi, na nebu je zvijezda od svega ne spasi. Ni malo. Ona je jedna kao dama iz prijestolnice svijeta sa Elizejskih polja u zaleđu Zagreba. Ona je jedna u dosluhu sa svim mafijama, sa svim geografijama, skripturalna metresa koja moli Boga da je sačuva od svega od naglog stresa. Ona je jedna ni crna, ni plava. Samo jedna prosječna glava, ocjena dobar u završnoj svjedodžbi, ocjena 5 za sve drugo. Pa što nije bilo to malo prije? Što nije? Ona se smije zubima bijelaca. Ona je jedna za dobrobit spasa, za vidnuće suknju ko jedro mornari, navali na ručkove fine i slatke kolače, danju se ljubi, a noćima plače. Ona jedna ni moja, ni ničija, Božja imovina, inventar neba. I kada kaže, znaš što tebi treba, pa toga joj je previše. Dođite kiše, otopite staze, ovlažite nam noge, okišite tijela. Ona jedna ni velika ni mala, spremna za velika djela, centar svijeta, vjetrova i cvijeta, iz prijestolnica bučnih. I ona ima po nekoliko sati mučnih, pa čija je to osveta za ljepotu i radost nježnu? Zašto je ne ostavite ptice, njeno mirno lice mirnije od mora, koje snagu gubi? Ona jedna ničija na svijetu, svaki puta malo umre kad je neko odlučio. Zagrebačkog kolovoza ostavljam na milost i nemilost tvojim nepreglednim očima, ostavljam je tvojim prstima, tvoje sjeni koja se naslonila na obalu stave. Konačno, u ljubavi i pobjednici gube, ali ćeš jedne zimske večeri, jednog hladnog jutra, jednog hladnog vjetra poželjeti moje usne,
jer takve se žene ljube širokim osmijehima do posljednjeg daha na svakoj ulici ovoga grada. Ovu pjesmu djeca neće učiti na pamet, jer mi smo dovoljno djeca i ne stari mi se bez tebe i ne obleči mi se odijelo bez tvoje namjerne kretnje rukom. Konačno, sve što je lijepo teškom se zarađuje mukom, a ne znaš ni kraj, ni da li će neka plava zora pod prozorom zasudi. Ova pjesma nije mogla bez tebe nastati. I zato je dajem na milost i nemilost tvojim nepreglednim očima i čuvaj je od onih kojima nisu nikad zasvjetlile krijesnice u rukama. Ne padne list jeseni, kad se raduješ recimo nečem, a u stvari misliš o meni, ova pjesma ima 100 zadaća. 100 razloga da se od tebe ne odvaja. Ona je tvoj stražar u noći, ja sam joj naredio da te čuva, kad se miris marelica spustim iz ramena, jer znam da je najteže kad nekoga nema, a znaš da bi morao biti. I kad mene ne bude tamo gdje me tražiš, a bit ću tamo gdje ne možeš do mene, ova pjesma će ti biti moje ime, jer ne želim da ti u oči naspanuju zime i da te hladno uvijek nešto boli. Ovoj pjesmi ja sam naredio da se samo voli. Večer je rasulo se po tvojim ramenima i jesen je. U očima ti požutjeli listovi naše kave produžene, promašene kazališne premijere, susreti i dolasci, sve u zgusnutom jesenskom danu, a evo i prvih kapi kiše, dok sa sljevna dolazi vjetar s mirisima domaćih kolača s puntijarke. Brišem ti prvi sumrak s obraza, negdje ćemo se skloniti od kiše i naglog naleta tuge i sjete, prebrzo to nama ide u odnosu na jesen koja će se ući Zagrebom dosadno i dobro. Ne igraj se s mojim rukama. Ostavi moje usne, najbolje bi bilo za sebe da odeš, da otvoriš vrata, ostaviš tu kavu koju pijemo, zatvoriš knjigu i pokupiš ti svojih 10 sličica iz raznih razdoblja svoga života. Zašto me gledaš tako bezobrazno, tako toplo i nemirno? Tebi ću samo otkriti tajnu, jer te želim spasiti od sebe i tuge. Ja sam rođen u godini loše berbe. I što možeš od mene dobiti samo je suza na kraju svega. Zato ti kažem, pokupi sve te svoje nježnosti, skini poljubce s mojih usana, ne ostavljaj mirise na jastuku, jer tako te volim, a rođen sam u godini loše berbe i znam da će sve to loše završiti. Svojim zvijenama, dok grožđe miriše na godinu tvog rođenja, cijelom pratom pametom. Dok anđeli sanjeni tvojim korakom srce moje smiluju, slučajno moje krv se zamutila, pomiješana s toplinom kolovoza i tvojih očiju, i vrijeme pokazuje da ti srce kuca točno, po ljubavi se znamo, jer dolazimo otavno iz jutra okupani. Slučajno moje, ti si godina najbolja i sve ovo na te i miriše i diše. Kako u tvoje oči može pola svijeta stati? I još miris na ruže i još toliko moje ljubavi. Kako to da se tamo iznad tebe milijun zvijezda svake noći skupi, da sam tamo više nego igdje drugdje, da mi svaka suza ostavi trag na licu, da te volim jako, nepodnošljivo i lako. Uvijek razmišljam da si u dosluhu s malim princem, da si došla s neke planete, jer svakog trena na tebe me sjete sitnice i mrvice tog pogleda i od tebe neću, nikada neću, jer tebe ljubiti je kao da grlim sreću. Skinuti šminku i mene u ogledalu naći, kao anđela čuvara, kao ono koji te volio prolazeći pustinjama, pod šatorima te sanjao, pod mostovima crtao, 100 puta te osjetio, a nikad dodirnuo prstima. Otići ćeš u kuhinju skuhati kavu i čuti omiljenu pjesmu koja će te podsjetiti na budućnost, na vrijeme koje dolazi i vjetar koji će ti u kosi stati, napokon će mene u tvoje oči donijeti, tebi koja moju ljubav rađaš blagdanima i običnim danima, u širokim kretnjama hodom žene slane od mora i slatke od nježa. Uzimaš čak i onaj stari kaput iz ormara koji je visio iz čiste sentimentalnosti i rukavice između ostalog koje si nosila one hladne zime kad su ti samo oči bile tople. Ljubav je ova godina mora da je loše počela. Ima u tome nešto što nećemo nikad razumjeti. Ima tako nekih tuga koje ne osjetiš i koje te zateknu pri buđenju. I sad si
odlaziš, nervozno pališ cigaretu, ma okreni se još jednom i pogledaj me u oči, pogledaj u budućnost koja gori negdje daleko i reci pošteno od srca, znaš i samo da takvih ljubavi nema na svijetu. I sad kad ideš, izađi tiho na prstima, pređi tih par koraka iz sadašnjosti, zaustavi vjetar, poneku sitnicu namjerno zaboravi da se možeš vratiti kad prođe godine i kad srce zboji sve dobro i loše, odlaziš, pa čak i to činiš na svoj profiljeni način. U sobi tišina, samo neka pjesma na radiju, dopola izgorjela svijeća, vani prve pahulje snijega, kraj, kakav sam već negdje čitao u romanima, blesav i nepotreban, ubitačan, kraj koji ostavlja tragove, godina će stvarno biti loša. Koja se miješa sa bojom vina, opet netko dolazi u prolazu na kratko i oduzima mi vrijeme koje trošim da bih te zaboravio. Ovdje nema baš puno novoga. Sve još miriše na tupu, mokra stabla Zrinjevca magla nad Savom, sve još ima okus slatke vanilije koji ne mogu skinuti s usana i danima ne izlazim, a opet netko zvoni na vratima dugo i do srca. Znate i konačno tijelo uz tijelo, usne na usnama, a zima u Zagrebu nalik je na neke zime u kojima sam šaptao tvoje ime, zamišljao godinu tvog rođenja i vježbao početnicu tuge. A onda ciklame na dolcu, mirici svježe kave i takve se godišnjice obično skromno slave u krugu prijatelja. Grizemo te ponoćne sate i 2 dana razmaka od tebe do mene, 2 dana rastanka, kao ledena kora pretanka da se hoda po njoj. Dok te ljubim, Zagreb ne spava, u izlogu ruža ista kao na tvom stolu, oči su te prepune i vrijeme je da te uberem i da usta oslavim. Misao i kome si dao i kome si pisao, sve to srce na kraju zbroji, ovo su moji, a ovo tvoji komadići duše, kao kresnice lete i reci mi da nisi baš jako odrasla, da živi u tebi još ono dijete usne premazane medom i prvo školsko zvono, pa tako redom godine nekad se pletu, i ako ostanemo sami na svijetu, tako sami da zvijezde redom gasimo, da osmijekom još nekog spasimo, ako ti dođem zorom ranom i miris jabuka stavim na usne, značeš da je smrt neozbiljna i samo se šali, značeš da nas ima po tome koliko smo ljubavi.